Izvinjavam, imamo na Skype liniji gospodina Obrada Kešića, šef predsjedništva Republike Srpske u Vašingtonu. Dobro jutro, gospodine Obrade, drago mi je se čujemo. Da li se čujemo? Stari, samo proverimo. Dobro jutro. Obrade, kakva je sad situacija? Da li i dalje demonstranti pale sve pred sobom? Da li se iskristalisao ko je iza svega? Za sad mnogo je mirnija situacija nego što je bila preko vikenda i u nedelju naveče, sinoć i večeras i noćas. Možemo da kažemo da organizatori demonstracija su preuzeli kontrolu na same demonstracije. Oni odstranjuju ove radikalne elemente koji su izazvali reakcije policije kroz cele Sjedinjene Države i na neki način oni sami sebe kontrolišu tako da ne bi ušli u sukob sa policijom i mnogo važnije je zato što žele da predstavljaju u javnost jednu drugu sliku nego što smo vidjeli u prethodnim danima, nasilje, paljenje, pljačke i tako dalje. Jer su svesni da ako izgube podršku javnost zbog takvih scena, ono što oni žele, a to jeste da postignu neke ciljeve vezano za kontrolu nad policijom kroz cele Sjedinjene Američke Države, to mogu da zaborave i na neki način javno mnjenje bi se okrenulo protiv njih. Sad, ko stoji iza demonstracijama, to je mnogo složeno pitanje, zato što tu su mnoge organizacije, prvo i prvenstveno čuvene dve organizacije za koje se zna, a to su Antifa i Black Lives Matter. Sad i među njih postoji sukob i gde Black Lives Matter, to su životi crnaca su vredni u prevodu. Oni ne vole da ta ultralevica Antifa nameće njihove teme, nameće njihove metode, a te metode su nasilje i izazivanje reakcije vlasti. Tako da postoji sukob između te ključne dve organizacije. Onda imamo deo organizacije Occupy Wall Street koji su bili mnogo aktivni u prethodnim godinama, ali su izgubili neku snagu, sad vraćaju tu snagu. Imamo predstavnike radikalnih pokreta od anarhista do komunista raznih vrsta i tipa do maoista. Tako da jednostavno možemo da govorimo da postoji haos oko organizacije demonstracija. Ali juče i danas, ponavljam, izgleda da je Black Lives Matter i njihovi saveznici na lokalnim nivou su preuzeli kontrolu nad organizacijom demonstracija i od kako su to učinili, mislim da demonstracije pokazuju mnogo mirniji ton i pristup prema sukobljavanje ne samo policijom nego sa lokalnim predstavnicima vlasti. Mnogi pripadnici nevladinih organizacija, razni aktivisti koji su učestvovali u satanizaciji Srba podržavali su pokret Antifa u Beogradu. Tu su i opozicionari, nevladine organizacije i Soroševi stipendisti. Ko sve podržava Antife? To je čitava jedna struktura koja je nekoliko decenija učestvovala u satanizaciji Srba. Pa Antifa sada, ova koja se nalazi kroz celu Ameriku, jeste misterija, zato što oni imaju visoku decentralizaciju što se tiče organizacije. Ovi koji se organizuju na zapadnu obalu, oni su najsnažniji, najbolje organizovani, ali među njima postoji visoka decentralizacija, tako da nema neka centralne komande, ajde tako da ih nazovemo, koji daju neke instrukcije, barem za sad nisu se pojavili, ali vrlo efikasno funkcionišu. Naprimjer, u nekim mestima, pogotovo na zapadnoj obali, oni su dobili pravo, legitimitet, da otvoreno regrutuju na kampusima univerziteta i koleđa, tako da oni su prisutni, imaju neki status kao svaka druga nevladna organizacija, iako se bave sa nasiljem u velikoj meri u demonstracijama koje smo vidjeli u zadnjih 3-4 godine od Univerziteta Kalifornije u Berkliju pa do Oregona i raznih manifestacija tamo u Portlandu i u drugim gradovima. Tako da financiranje je pogotovo veliko pitanje. Niko ne zna kako se oni financiraju. U zadnje dva dana poslije indikacije danas je bila izjava predstavnika FBI da oni imaju dokaza da Antifa je umešana u pripreme za nasilje s tim što se čudno pojavili neke cigle u tim gradovima i pred demonstracijama. Niko ne zna otkud te cigle, ko je organizovao, ko je platio i tako dalje. Ali danas izjava od vlasti i od administracije govore da sada imaju neki dokaz da je ipak organizacija Antifa umešana u te pripreme za nasilje. Obrade, razni naši zagovornici obojenih revolucija koji su učestvovali u rušenju režima u Ukrajini, Gruziji, Egiptu, učesnici i evropskih i arapskih proleća govore da se obojena revolucija sada vratila u Ameriku, da je Amerika koja je vladala obojenim revolucijama sad obojenu revoluciju poslala na svog predsjednika Trumpa. Pa definitivno, cijela ova priča oko demonstracije se usmerila da bude ključni alat u rušenju predsjednika Trumpa i sprečavanje njegove pobjede. U zadnjih par dana vi vidite koordinaciju ne samo između tih radikalnih organizacija koji su prozivali predsjednika, ali istovremeno podržavali nasilje na demonstracijama i sad vidimo da postoje indikacije da su oni organizovali nasilje između njih, između američkih medija, pogotovo onih medija poput CNN-a i MSNBC koji su žestoki protivnici ovog predsjednika i članove političke elite. Danas smo imali izjave bivšeg predsjednika Baracka Obame, imali smo izjavu bivšeg sekretara odbrane, generala Matisa, i imali smo izjave u koordinaciji predstavnika Kongresa, ne samo demokrata, nego par i republikanaca koji osuđuju predsjednika Trumpa. Tako da je ofanziva žestoka jedna pokrenuta protiv predsjednika Trumpa i za sad to pokazuje rezultate. Najnovije ankete govore o tome od naglo otpad njegove popularnosti i to je za sad zabrinjavajući za njega i za njegovu političku kampanju, ali postoji dosta vremena do izbora u novembru. Sad možemo da govorimo o tome da kad govorimo o financiranje od George Sorosa do drugih vrlo poznatih bogatih ljudi ovdje u Sjedinjenim Američkim Državama, postoji već odlučnost da preko sredstva da se ruši predsjednik Trump. Tako da imamo i Bloomberga koji je bio sam kandidat za predsjednika među demokratima koji je izjavio da će on sam da potroši više od $100 miliona u podršci potpredsjednika Bajdena. Tako da mislim da demokrati i protivnici predsjednika Trumpa sad u ovom momentu igraju na sve ili ništa. Nisu uspeli da naruše njegov status i njegovu poziciju pred izbore preko koronavirusa, preko zatvaranja ekonomije. Pokušavali su to da odugovlače otvaranje ekonomije. Sad preko noći ta tema više ne postoji ovdje u Sjedinjenim Američkim Državama. Niko više ne govori o problemima ako se veće grupe ljudi sakupljaju, da će taj virus ponovo da se pojavi, da će se brzo širiti i tako dalje. Sad izgleda da je to ok, ali i dalje imamo ironiju u tome da ljudi ne mogu da se sakupljaju po crkvama i da je rečeno da ako se peva u crkvama da je to mnogo opasno, ali očigledno da to ne važi kad se galami na demonstracijama. Tako da imamo jednu apsurdnu situaciju gde na neki način idemo od krize do krize, svaki put sa najavom da je ova kriza će da uništi predsjednika Trumpa i da će se Amerika rešiti njega, ali onda nekako on preživi, izađe i vrlo malo ima neki efekat da mu ruše poziciju. Vidit ćemo, kažem, ima puno vremena do novembra, ali također ima puno aktivnosti i vidite kakva je koordinacija u zadnjih par dana. Evo, mi pratimo situaciju i hvala vam najlepše i na javljanju i pratimo i dalje šta se dešava. Hvala najlepše.